Lijep pozdrav, dragi moji, i dobrodošli u Arijevu kuhinju. Danas spremamo jedan divan cheesecake. Ovako spremljen je dosta prozračan, nježan, kremast, a preukusan je. Mojoj porodici i mnogim mojim prijateljima koji su ga probali, ovaj cheesecake je postao jedan od najdražih. Nadam se da će se svidjeti i vama. Prije nego što krenemo, provjerite koliko je vaš kalup otporan na curenje. Ako ga uronite u vodu i voda ne prodire unutra, možete ga obložiti samo sa malo aluminijumske folije. Međutim, ako dosta vode ulazi unutra, imate dvije varijante da ga zaštitite. Ili da stavite nekoliko slojeva aluminijumske folije okolo, a ja volim da koristim vrećicu za pečenje, tako sam najsigurnija. Jedan dio vrećice ću odrezati, koristit ću da obložim ivice kalupa, a kalup koji sam obložila papirom za pečenje samo dno stavit ću u ovu vrećicu i opet ću je obložiti sa malo aluminijumske folije. To ću vam opet pokazati kasnije. Sad ćemo spremiti koricu. Treba nam 200 grama mljevenog keksa i 100 grama otopljenog putera. Ja sam koristila plazma keks. Sve ovo izmiješajte, dobit ćete finu, rastresitu, mrvičastu smjesu. Rasporedite je dok je tako rastresita po kalupu, pa onda utapkajte da dobijete što možete ravniju površinu, jer će poslije kolač lijepo da se rasporedi. Ivice sam samo malo premazala sa uljem i zalijepit ću ovaj dio vrećice koji sam odvojila. Vi možete da ostavite neobložen kalup, pa da poslije prođete samo nožem da odvojite kolač od ivica, ali tako uvijek postoji opasnost da oštetite kalup. Nemojte koristiti papir za pečenje za oblaganje jer se on zalijepi, dosta je vlažan cheesecake. Ja ću kalup staviti u vrećicu i opet ću da obložim sa malo aluminijumske folije. Ona će spriječiti klizanje kalupa i ujedno će poslužiti da se temperatura ravnomjernije rasporedi. Ovaj kalup stavit ću u jednu veću tepsicu. Poslije ćemo sipati unutra ključalu vodu, pa vodite računa da ima dovoljno prostora da voda može doći do polovice kalupa. Ovo ćemo ostaviti sve sa strane dok spremamo glavnu smjesu. Ovdje imam 200 grama odleđenih malina i 150 grama odleđenih višanja. Vi možete ovo da sameljete u blenderu pa da protisnete kroz cjediljku, da odvojite košpice od malina i kožicu od višanja. Ja sam direktno stavila u cjediljku i miješala sam žicom za mućenje, tako da je sva pulpa prošla dole. Ovo što ne treba ostalo je na cjediljki. U to sam dodala 2 kašike šećera i 2 kašike gustina. Ako volite da je ova smjesa malo kiselkasta, ne morate dodavati šećer unutra. Za glavni dio nam treba 4 komada jaja srednje veličine ili 3 komada velikih jaja, 250 grama mascarpone sira, 250 grama kiselog vrhnja ili grčkog jogurta, 200 grama krem sira, 170 grama šećera i 2 vanilin šećera. Ovo ćemo sve staviti u blender, nije bitno kojim redoslijedom stavljate, i blendat ćemo neki otprilike 10 sekundi. Prvo 5 sekundi promiješat ćemo, pa još 5 sekundi, dok ne dobijemo finu glatku smjesu. Ovo bi bilo dobro da radite sa nekom vrstom blendera ili ovakvog ili sa štapnim blenderom. Ako ipak budete radili sa mikserom, samo vodite računa da se jaja ne umute. Ako se jaja previše umute, može da se desi poslije da po površini cheesecake popuca. Kad ste ovo uradili, smjesu ćemo podijeliti na 2 otprilike jednaka dijela. Jedan dio ćemo ostaviti takav kakav jeste, a u drugi dio ćemo dodati voće. Kad dodamo voće, onaj voćni dio će nam biti veći, imat ćemo finu pink boju.
Ja volim kombinaciju malina i višanja i zbog okusa, a i zbog boje. Ako vi ne volite višnje, možete koristiti samo maline, ali onda ćete dobiti svjetliju boju. Ovu smjesu malo promiješajte pa stavite najbolje u neki bokal zato što će vam biti lakše da sipate poslije. Prvo ćemo sipati polovicu bijele smjese, malo prodrmajte kalup da se smjesa poravna, pa istresite polovicu smjese sa voćem. Ovdje samo polako sipajte i budite pažljivi da ne sipate previše, da se ovaj bijeli i pink dio ne bi spojili. Sipat ćemo preko i ostatak bijele smjese. Opet možete da idete u krug, da napravite manji krug nego što je ovaj voćni i ako to ne bude ravnomjerno raspoređeno, samo sa vrhom varjače ili kašike neke poravnajte da ovaj krug oblikujete što ljepše. Nemojte ići po dnu, idite samo po površini. Istriješćemo i preostalu smjesu sa voćem. Ovdje budite malo pažljivi i radite polako. Treba će vremena da ova pink boja počne da izlazi na površinu. Kad ste završili i nju opet samo malo prođite da oblikujete u fini krug. U tepsiju pažljivo sipajte ključalu vodu da dođe do polovice kalupa. Ovo ćemo staviti u rernu zagrijanu na 150 stepeni, opcija sa ventilatorom, ili na 160 stepeni ako su oba grijača. Kolač stavite na donji podio rerne i prvih 30 minuta nemojte otvarati rernu. Provjeravajte tako što prodrmate kalup. Ako se smjesa previše trese, nastavite da pečete. Evo ovdje je meni gotovo. Sredina se samo malo mrda, to je to, pekla sam ga 45 minuta. Kolač ćemo ostaviti još sat vremena u rerni. Rernu otvorite, zaglavite je varjačom, isključite je i neka stoji tako još sat vremena. Poslije sat vremena izvadite ga, odvojite foliju u vrećicu, ostavite ga u frižider da se hladi nekih otprilike 4 sata, pa ga možete isjeći. Nož skvasite, nije bitno da li je voda topla ili hladna. Poslije svakog reza malo prevršite nož pa ga opet nakvasite. Kad presiječete, nemojte nož povlačiti prema sebi, nego podignite prema gore. Tako će šara ostati uredna i ovaj rez će biti gladak. Zato smo zaštitili dno da ne oštetimo kalup. Ako želite, možete da ga ukrasite sa malinama ili višnjama, a i bez ikakve dekoracije je lijep. Dragi moji, to bi bilo to. Ja se nadam da vam se ovaj kolač svidio. Ako jeste, podijelite ga sa svojim prijateljima. Ako želite da mi pružite podršku, možete se pretplatiti na moj YouTube kanal, besplatno je. Hvala vam puno na lajkovima, na dijeljenjima, na komentarima. Vaša podrška mi mnogo znači. I do sljedećeg kuhanja ostanite mi zdravi i nasmijani. Puno pozdrava od vaše Arijeve kuhinje.